Hvala Isus Marija. Lijepo je biti ovdje, ovako lijepo je crkvi. Molite na atmosferi. Evo, ja bih volio kratko, prije što nastavimo s molitvom klanjanja, da malo posvijestimo sebi. Zašto je važno imati iskustvo vjere? S iskustvom u biti mi nadograđujemo ono što smo čuli, što su nam drugi pričali. Sjetimo se samo kratko, 12 apostola, 12 jednostavnih ljudi imaju iskustvo Isusa Krista, Sina Božijega. Oni gledaju ga svojim očima, s njim borave, žive oko 3 godine. Gledaju čak i neki njegovu smrt. Kasnije Isus uskrsne, očituje se apostolima, diraju mu čak i rane. Vidite koliko iskustva. Možda se mi ne čudimo, pa lako i njima onda bilo dati život za Isusa. Gledali su ga svojim očima, s njim su jeli, pili, dodirivali ga. I kasnije silazak Duha Svetoga, apostol odlaze u svijet. Stvaraju nove biskupe, nove apostole, postavljaju svećenike, tako kršćanstvo već 2000 godina, žive od iskustva. Danas mi nismo u nekoj drugačijoj situaciji. Mi živimo od iskustva s ljudima, mi živimo od iskustva od situacija ugodnih, neugodnih. I to obilježava naše emocije, našu dušu, obilježava naš život, naše kasnije odluke i tako dalje. Tako bi da ovo stavimo, ovo što su imali apostoli, koliko je bitno i važno imati iskustvo vjere. Evo, mene je to, moram reći, osobno jako oblikovalo kroz život. Pričat ću nešto neobično možda za vaše uši, ali nije toliko za duhovnu literaturu neobično, ali jest ovako za prosječni kršćanski život ili možda nadprosječni. Meni se dogodilo drugo obraćenje. Dakle, čovjek se može obratiti ne samo jedno, može se obratiti i drugi put, možda čak mene čeka i treći put, ne znam. Obrat na grčkom metanoja znači promjena, totalna promjena pogleda na život, na situaciju, velika promjena s obzirom na neke okolnosti. To je na grčkom metanoja, obratit se. Ostaviti nešto, prihvatiti nešto drugo. E to se meni dogodilo osobno za vrijeme studija. Dok smo studirali u Zagrebu i lijepo je bilo čitati o Svetom Franju, lijepo je čitati bilo o Svetom Ignaciju. A lijepo je to čitati tamo, ljudi opisuju život, muke, borbe, molitve, patnje i Božju utjehu, Božji dodir, lahor, puno iskustva. A mi na teologiji učimo teoriju, polažemo ispite i sve to tako nekako bilo lijepo začitati. Međutim, srce i duša ne želi samo čitati i slušati što su drugi doživjeli s Isusom. Nego nama je u srcu i u duši vapaj glad za Bogom. Ako je to bilo njima moguće, ako je Bog pokazao svoje milosrđe, svoju prisutnost, svoju slavu njima, zar Bog mene manje voli nego njih? I polako sam ja o tom razmišljao, susretao ljude koji su tako čak svjedočili sami, i tako je taj polako ova vatra što je bila na grmu, polako počela silaziti na mene. I na jednoj molitvi, na jednom susretu, dogodilo se to da je Božja sila, Božja snaga na jedan poseban način prošla kroz mene. I od tada nije da puno toga, odnosno malo toga bilo drugačije, bilo je puno toga drugačije. Vidite, u Božjoj blizini ovdje Mojsije, kad dolazi do grma, kad počne raspravljati, razgovarati s Bogom, iznosi to biti jedna vrsta molitve, svoju nemoć, svoju slabost. Što se dogodi? Božja prisutnost polako čovjeka oslobađa. Oslobađa te straha za život, od bolesti, od ovoga. Oslobađa te od unutarnji nakupljenih strahova iz podsvijesti, iz djetinjstva, pohranjenih. Oslobađa te od brige, od zabrinutosti. Dakle, Božja prisutnost je Mojsija preobrazila, da ga je oslobodila. Čega? Straha.
treba se vraćati u Egipat. Kako ću ja ići tamo? Traže moju glavu. Kaže, gospodin, ja ću biti s tobom. Nešto se slično dogodilo meni. Ja bi ovako kao ova djeca ovdje, čudesna naša djeca, ja bi ovako ministrirao u Zagrebu, druga godina teologije, odnosno fakulteta. A doći na ovdje mjesto ili ovako uzeti mikrofon ko što sad ja vama govorim, to je bila teška fantazija, nezamislivo. Ja sam imao takvu jednu zakočenost unutarnju, pogriješio ovdje nešto, to je bio smak svijeta. I tako dalje. I ne samo to, nego mnoštvo drugih pitanja, mnoštvo drugih rasprava unutar sebe, opterećenosti, svezanosti. Nakon toga iskustva meni kao da su se otvorile oči, kao sašao mir. E, vidite, Bog je vidio moje srce, kao što je ovdje vidio Mojsijevo, kao što vidi tvoje. I neće Božja milost i Božja prisutnost se očitovati bilo kome i bilo kad. Nego u pravo vrijeme, na pravom mjestu, kad bude vrijeme za to. E vidite, to je Božja logika. Mi bi ljudi htjeli sve preskočiti, sve stepenice. 5 stepenica odjedno, 10 odjedno, 20 odjedno. Da dođemo tamo gdje smo mi sebe zamislili. Međutim, ima jedna Božja pedagogija. Jer kaže tamo gospodin, kucajte, otvorit će vam se. Tražite i naćete. Kraljevstvo Božije dolazi u sili i siloviti ga grabe. A tko su siloviti? Siloviti su oni koji su uporni u ljubavi. Nisu siloviti oni koji vrše nasilje u evanđelju. U evanđelju su siloviti koji ostavljaju tamo svoje domove, idu slušati o Isusu. Ostavljaju svoja sela, svoje gradove, svoje obitelji, idu slušati o Isusu. Jer su oni čuli o Isusu. I kad sad već ne žele više samo slušati o Isusu, žele otići imati sami iskustvo Isusa. Tamo kaže, on govori kao što nitko nikad govorio nije. On otvara oči, otvara pamet, srce, daje novi život, novi početak. I to će dogoditi, događati svima vama. Nemojte misliti da je Bog pristran, to je prevara. Nemojte misliti da je Bog volio svetog Iliju i da je Bog imao samo plan s Ilijom, s Mojsijom i s ovim fratorom trenutno ovdje, a Bog nema plan nikakav s mojim životom. Ja sam izvan Božje blizine, da baba pokojna govorila, moj sine, ovako, da Bog ima kad misliti šta ja radim. Bog ima pametnije kada posla ne gledati mene. I moje probleme, i moj grah, i krompir, i tako dalje. Njezne muke. To je suprotno od toga. Duh Božji, Duh Gospodnji, Duh Isusa Krista, sam Gospodin, te poznaje od časa tvojega začeća, sve dane, sve situacije, sve događaje. Kad si mislio da si bio sam, nisi bio sam. Kad si mislio da nitko to ne zna, on to zna. I blizina, u Božju blizinu se dolazi predanjem i vapajem srca. Nutrine. Predat mu sebe i da se izvrši volja Božja. Ne da se izvrši volja moja. Bog nije nikakav čarobnjak. Kako ga svijet materializma počesto želi sebi podložiti. Sve mi podložimo sebi. Kamen, brdo, cestu. Sve podložimo sebi. Ali Bog se ne može podložiti. I On ima plan za nas. Ima volja njegova za nas. I ako se naša volja i njegova volja susretnu i u istini u poniznosti, tada ćeš ti kroz svoje razmatranje Biblije, kroz svoju krunicu, kroz svoje hodočašće, kroz svoj post, ti ćeš susretat Duha Svetoga. Duha Svetoga. Kako Duh Sveti dolazi? Sjetimo se djela apostolskih i pedesetnice. Kaže riječ Božja da su oni bili u zajedništvu s Bogom, jedni s drugima. Pazi ovamo zajedništvo. Molitva. Pjevali psalme, pjesme. Pohvale Bogu. Bili jednodušni u zajedništvu. I to je to. Tamo gdje su ljudi jednodušni u zajedništvu ljubave prema Bogu, jedni prema drugima, bez osude, bez odbacivanja, tamo je Bog.
I još jedna stvarnost, dakle, događa se da se mijenja duhovna atmosfera. Dakle, svatko ovdje, koliko nas ovdje ima, ima svoju jednu duhovnu atmosferu nad svojom dušom. Ona je različita. Kad ja ljude pitan kako su, da oni kažu da su loše, pa ja kažem, pa vi ste loše, ima razlog zašto ste loše. Kada mi ne znamo zašto smo loše, a veli ima razlog zašto ste vi loše, ima razlog zašto sam ja dobro. Nisam ja slučajno dobro. Nema slučajnosti. Nadnaravna Božja milost ulazi preko protunaravnih stvari. Što je protunaravno? Evo večeras. Ovo večeras, ovo je protunaravno. Ono plaši, zastrašuje. Šta ćeš na svijetu misliti? Nikakve koristi od toga. Što ćeš postiti? Učiš sam sebe. Što ćeš moliti? Ti moliš, ništa se ne događa. Ne može se to izmjeriti što se događa. Ideš na hodočašće, trošiš vrijeme i novac. To su sve, na jedan način, protunaravne stvari. Ali Božja milost, nadnaravna milost, Božja prisutnost, ulazi u ovaj svijet preko protunaravnog. Kad se ti kroz molitvu biti ponižavaš, ulaziš u istinu o sebi, ja, Bože, tebe trebam. Zašto ljudi ne žele moliti? Ne treba im Bog. Ne treba njima Bog. On će to sami, ko Mojsi, on će sam izvesti narod, on će sam sve. On ima plan, dobar plan. Tako čovjek ima plan za svoj život, on zna kako će sam, zašto će on moliti. Gdje je taj Bog? Prema tome, molitva, post, milosrđe, djela milosrđe. Zašto bi ja dao milostinju nekom tamo? Zašto bi ja tamo činio nekom dobro? Zašto bi ja pozdravljao nekog koji mene ne pozdravlja? Nema smisla. Zašto bi ja dao nekome nešto što o meni nikad neće to dati? Jer to su, braćo i sestre, sve protunaravne stvari. Ovaj svijet, u ovom svijetu su one odbojne. Kad daješ sebe, kad žrtvuješ sebe, kad se ti ponižavaš pred Bogom, ne da si na zemlji jadan ti, nego kad priznaješ Boga Bogom i kad priznaješ sebe da si ti stvorenje potrebno stvoritelja, tada ti dodiruješ Božje srce. I Bog na tvom licu vidi lice svoga sina. On je bio poslušan do kraja. Kroz njegov posluh mi smo ušli u blagoslov, u posjedinjenje. I kad mi ulazimo u takvo stanje srca i duše i tako molimo, tražeći ne volju svoju, nego volju Božju, tražeći Božju pomoć, Božje vrijeme, Božji način, i mi Bogu predajemo sebe i svoj život. Isus, Gospodin, nije na ovom svijetu bio tražeći volju svoju, nego volju Očevu, volju Božju. I kad ti ovdje i sad tražiš volju Božju, i bude, kaže Gospodin Isus tamo kad opisuje, uporna ona udovica kuca, uporno kuca, ne odustaje. Ne odustaje. Kaže, sudac će odgovoriti. A tek kako će Otac Nebeski odgovoriti onome tko ozbiljno s Bogom računa. Kroz predanje svoga života osobnu molitvu dolazi Duh Sveti, Duh Božji. I kroz svete sakramente, oni su isto mjesto iskustva. Nije isto pripremati se za svijetu ispovijed jednu minutu, ili sat vremena, ili tri sata, ili nekoliko dana. Iščekuješ, kaješ se, priznaješ, predaješ. Ili sveta pričest. Mi smo se svi iz istog kaleža pričestili. Ali neće Božja milost isto djelovati na sve nas. Nije do njeg isti Bog, isti Gospodin, nego do tvoga vrta. Je li to vrt tvoje duši, tvojom srcu, tvojom životu, je li to Božja kuća, Božje mjesto? Ili je, Bože, budi volja moja, ne volja tvoja? Dakle, Božja milost će ulaziti, ulazi nas, mijenja, iskustvo mijenja. Znači, Franju je izmijenilo iskustvo Božje blizine.
Svetoga Ignacija je promijenila Božja milost, Duh Sveti, Duh Božji i Božja prisutnost, tražeći volju Božju, ne volju svoju. Tada će Duh Božji nas mijenjati, oslobađati, ozdravljati, podizati. Podizati. Ali, braćo i sestre, kaže tamo Gospodin, tražite kraljevstvo Božje, a drugo će se dodat. Znači, ne kraljevstvo moje i moja volja iznad Božje volje. Ne može tu Bog djelovati. Zašto Bog ne djeluje u našem narodu? Snažno i vidljivo. Nismo dovoljno pritisnuti kao i Hebreji. Kad nas bolje još pritisnu, kad nas još bolje satru i kad nas budu satirali, kaže riječ Božja, kaže Gospodin, narod vapi meni. Ja sam ga došao spast. Oni me trebaju. I Božja ruka se spušta na onaj narod i na tebe kad ti ulaziš u istinu. Bože, ja tebe trebam. Trebam tvoju ljubav, trebam tvoje milosrđe, trebam tvoga svetog duha, trebaš me rasvijetliti. Trebaš nahraniti to u moju nutrinu, moje srce i dušu, da ja ne tražim hranu u grijehu, u zlu. Ljudi završe u grijehu, u zlu, jer nisu nahranili svoju nutrinu. Nije Božja milost ušla tamo iz razno raznih razloga, a nije do Boga. Nikad nije do njega. Ni ova situacija koja je u svijetu nije do Boga, nego je do ljudi. Oni traže volju svoju, ne volju Božju. Evo, iskustvo transformira čovjeka. To mogu osobno posvjedočiti. Da nakon toga iskustva Božje ljubavi nad mojim životom, toliko se toga izmijenilo, toliko je ušlo mira. Božja blizina nije bila tako daleko, nego je bila jako blizu. Dogodio se jedne vrste proboj Božje milosti. Na tvojim će se životom ista stvar dogoditi. Ako budeš uporan, uporan i uporan i ne odustaješ. Uporan ljubavi prema Bogu. Uporan ljubavi prema čovjeku. Sa riječi Božjom, s Biblijom, sa krunicom, na koljenima, sa postom. Bićeš čudak. Može i svoje obitelji. Bićeš čudak u svome društvu. Budi čudak. Isus je bio čudak. Nećete voliti svi. Kad vi počnete moliti istinski, vi ćete početi smetati. Dobro došli u klub. Vi ćete početi smetati. Ko danas javno se zauzima za pravedno istinito i Božije, on smeta. A kaže Gospodin, ne bojte se, ja sam pobjedio svijet. Ja sam s vama. Kad su apostoli primili Duha Svetog, oni su bili sposobni u smrt. U bolest, u bolest i u smrt, ako treba, za Isusa. Prije Duha Svetoga, bježi tamo, sakri se, to će Rimljani, bježanija. Strah, paraliza, umrijeću, boliću, mučit će me. Dolazi Duh Sveti, dolazi Božja prisutnost. Što je nakon smrti? Nebo, vječnost. Idemo za Isusa. Gdje? Ako treba i u smrt. Ako treba pod mač, pod mač. Ako treba pod mučenje, pod mučenje. Zašto? Ne idem tamo sami. Ja sam s tobom. Ja ću biti nad tvojim životom, nad domom tvojim, nad djecom djece tvoje. Ja sam onaj koji jest. Onaj koji je prisutan. Tako da od iskustva se Božijeg treba živjeti inače. Kad mi nemamo iskustvo da je Bog živ nad mojim životom, ima osjećaj prazninu svoje duše, Boga nema, Bog na mene ne misli, nema utjehe, nema mira, nema ljubavi, nema radosti. Kaže Isus tamo, da radost vaša bude potpuna. Taj mir i ta ljubav i ta radost koja je tada ušla u mene, nikad me više nije napustila. Nikad. Jedan je uvjet da se vama događa isto, samo jedan uvjet. Pogriješćete vi nekad opet nešto u životu, ali ćete se brzo ispraviti i vratiti Bogu. Jedan jedini uvjet da se Bog proslavi u vašem životu, vi trebate biti uporni, ustrajni i nema odustajanja. Nema odustajanja. Kad je zgodno ili nezgodno, kaže Sveti Pavao, uporan budi. Bilo protivština, ne bilo. Bilo zgodno ili nezgodno, uporan budi. I Mojsije ubije čovjeka.
se Bog proslavi njegovom životu. Pavao da ubiti Stjepana. I toliki proroci, toliki apostoli, svi su oni bili grešnici. Kao i ti i ja. Ali su ustajali i predavali svoj život Gospodinu, nisu odustajali da se njemu svide. Oni su tražili slavu Božju, ne slavu ljudsku. Danas ljudi traže slavu ljudsku, ne slavu Božju. Slavu svoju traže i volju svoju. I dobit će je, ali po nosu. A mi smo ovdje na zemlji da izvršimo volju Božju. Tko otac, tko majka, tko u braku, tko svećenik, tko časna sestra. Služiš Bogu na radnom mjestu, u obitelji. Služiš Bogu. A da bi imao snage služiti Bogu, treba ti iskustvo, treba ti Božja blizina. Trebaš negdje napuniti svoje srce i dušu smislom, ljubavlju, radošću, mirom koji ti ovaj svijet ne može dati, niti ti on to daje ikad. E, u tom smislu iskustvo nas mijenja. Činite otvorenog srca i pameti da razumiješ riječ Božju. Ako budeš uporan, kažu sveci, ne može biti da se ništa ne događa. To je prevara, to je laž. Ja dosta držim duhovne vježbe i kad dođu ovako ljudi, treba ima 4 razmatranja, to je 4 sata u danu, trebaju biti s Biblijom. Ima oni koji tamo to skrati na 45 minuta, na pola sata i tako, koji sve. Koji sve u životu. Nećemo poslušati, onda neće biti ni rezultate. Onaj tko istinski moli, tko istinski obavlja duhovne vježbe, ne može biti da se ovdje neće ništa pokrenuti. Nema šanse. Riječ Božju držati ispred sebe, ima držati svoju krunicu. Ljubit Boga i ljubit čovjeka. I molit se Bogu. A da se tu neće ništa mijenjati, ne može biti, to je laž, to je prevara. Neće se mijenjati ljudi oko vas, prije svega. Vi se trebate promijeniti. I njima prat noge. Kako će njima prat noge? Ona mi je rekao jučer da sam, ne znam što, ona me psuje. Ona me ne voli. Ona me ne pozdravlja. Ona mi ukrao nešto. A Isus kaže, lako je pozdravljati one koji pozdravljaju tebe. Lako je ljubiti one koji ljubi tebe. Pozdravi onoga ko tebe ne pozdravlja. Učini dobro onome ko tebe ne želi dobro. Budite savršeni kakav je Otac nebeski. A da bi to ti mogao, treba ti nešto što nije od ovog svijeta. Treba ti ljubav koja nije od ovog svijeta. A ona dolazi po molitvi. Nadnaravna Božja milost ulazi u svijet, u tvoje srce, tvoj život, tvoju dušu, preko protunaravnih stvari. Evo, želio bih da ponesete ovu rečenicu, da je dobro razumijete i da budete uporni u molitvi. Ne da se napinjete. Možete samo boliti ako se napinjete. U duhovnosti kršćanstva od napinjanja, od naše volje nema ništa. Naša se volja podlaže volji Božjoj. I upornost u ljubavi prema Bogu i Božjim zapovijedima, kaže Isus, ako mene ljubite, zapovijed ćete moje držati. Ljubav prema Bogu, ljubav prema čovjeku, činiti dobro i molit se Bogu, srcem i dušom, slaviti Boga. Na tobom se mora mijenjati duhovna atmosfera. Tebi se moraju otvoriti oči srca i pameti. I da razumiješ pismo i da razumiješ kršćansku vjeru. I tek ćeš tada shvatiti njezinu ljepotu. I tek ćeš tada shvatiti da ona ide kako ima smisla, jer ona nije od ovog svijeta, nego od budućeg. A ovaj ovdje svijet, mene i tebe, priprema za nebo, za vječnost, za budućnost. I gdje počinje raj, gdje počinje pakao? Ovdje. Ovdje je pakao. Početak njegov. Tamo je samo nastavak. Ovdje je nebo. Ovdje je kraljevstvo Božije. Ovdje je vječnost u tebi. Ako si ti u Gospodinu, ako si ti njemu izručio svoj život, onda nikakva protivština, nikakav strah da se nebo i zemlja tresu, neće biti ništa. Ja sam s Isusom. Što mi se može dogoditi? Mogu otići u vječnost, u nebo. Je li to loše? Je li to loše? Nije. To nas jedno čeka. Ali Bog želi ne da mi samo umremo, idemo u vječnost. Bog želi se kao kroz Mojsija. On se želi proslaviti kroz tvoj život.
da On kroz tebe ljubi, da On kroz tebe grli, da On kroz tebe prašta, da On kroz tebe gradi, izgrađuje, pomaže i nosi križ drugome. A da bi to mogao činiti bez iskustva, ne može biti. Apostoli primaju Duha Svetoga, primaju znanje, Isus ih upućuje 40 dana, odlaze svojim poslom u život, u poslanje, u predanje, navješta da Isus Krist Sin Boži. I svi ste vi pozvani na to. Svi, ne svećenik časna sestra samo, nego svi su pozvani navijestiti i proslaviti Isusa u svome životu, dopusti da se Bog nastane u tvome životu, da ga ti nosiš drugima. I da taj Duh Božji koji sađe na tebe za vrijeme čitanja Biblije, razmatranja riječi Božije, sađe na tvoga prijatelja i prijateljicu preko puta tebe u kafiću, dok mu pričaš, dok mu svjedočiš. Koja će tek radost biti, koja je tek radost čovjeku kad ga Bog upotrijebi za svoje kraljevstvo. To je meni najmoćnija stvar pod nebom. Kad se Bog posluži grešnim malim čovjekom, da dođe do čovjeka. To je veličanstvena stvar. Ne služiš kralju, državi i politici, tada služiš kralju svih kraljeva i gospodaru svih gospodara i njegova slava i njegova proslava preko tebe prelazi na ovaj svijet i ulazi u ovaj svijet. I čovjek se spašava, oslobađa preko svjedočanstva vjere. Pavao dolazi, snažno svjedoči. Nakon svjedočanstva Pavao moli i sila se očituje. To se događa danas. Tamo gdje ljudi traže najprije kraljevstvo Božije, sve se mijenja. Mijenjaju se ljudi, mijenjaju se obitelji, ljudi se oslobađaju, ozdravljaju. Ljudi primaju novi život iz vode i Duha Svetoga. Evo ja ne bi više žvukče, mislim da je dosta. Pa ćemo nastaviti sklanja Isusu, uklanjanju presvetom oltarskom sakramentu.